Ili pojednostavljeno, to je zadnji korak u procesu odobravanja stambenog kredita koji osigurava da vaš kreditni ugovor bude valjan i pravno obvezujući i da nekretnina postane tvoj dom. No vratimo se par koraka unatrag. Prvi korak je podnošenje zahtjeva za stambeni kredit i prikupljanje dokumentacije. To uključuje odabir željene nekretnine i dostavu potrebne dokumentacije koja će nam pomoći u procjeni vaše kreditne sposobnosti i namjene kredita. Nakon što zaprimimo vaš zahtjev, obrađujemo ga i provjeravamo kreditnu sposobnost. Uz to provodimo procjenu vrijednosti nekretnine koja će biti osiguranje za kredit. Konačni korak je sklapanje ugovora o kreditu i solemnizacija kod javnog bilježnika. Nakon toga podnosimo svu potrebnu dokumentaciju nadležnim institucijama radi upisa založnog prava na nekretnini, tvom novom domu.